I pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu Egi Drifta. Nastavljamo gdje smo i stali. Imamo hrpu posla za odradit. Ovdje je hladnjak za montirat, za vodu. Ovdje je turbina, ventilatorići, koji kakva crijeva, još malo crijeva. Ovdje imamo intercooler i još malo crijeva za gorivo. Pumpa vode, pumpa goriva, rezervar goriva, mali pretočni. I ovdje se nabavio ove nosače kočionih klješta. Sad ako usporedimo, ovo je 320 dizela prije redizajna i ovo je 320 dizel redizajn. Možete vidjeti da su ove rupe malo niže nego što je to na ovom prije redizajnu. To znači da je disk od redizajna zeru veći i ovo bi nam trebalo odgovarati. Tako da ćemo prvo montirati kočnice, da to riješimo već jednom. Da imamo i nožnu i ručnu osposobljenu, a onda ćemo se baciti iza na hlađenje. Vidjet ću raditi prvo gorivo i hlađenje, ali da, to moramo napraviti. Moramo uprešati klip unutra. Tako, možemo drugu stranu. Ovdje ne bi bilo loše namazati one masti, ali trenutno je nemam, tako da ću ostaviti za sad ovako, da čeljust lakše klizi, da vam ne blokira kočnice, ali to ćemo jednom drugom prilikom. Sad ćemo iskrojiti ovako dvije trake. Yes. Sad dolje bi ga možda čak i vezao. Ili ću dolje napraviti isto ovakve trake, to ću vidjeti još. Idemo sad ovdje iskrojiti komad lima. Neću sve zatvarati, ali ovako recimo do ovdje. Akumulator ću staviti sa gornje strane i sa donje strane ću staviti pumpu vode. Ili bi možda čak i ovdje mogu, aj vidit ću kad zatvorim ovo. Pa ćemo probati sve poslagati. U biti od ovog lima ćemo probati iskrojiti. Sam 6,5 recimo. Tako, sad smo ga očistili lijepo.
sad ovako nekako bi možda mogao, a moram vidjeti, to ću moći slomiti crijevo pošto imam ono armirano, tako ću odrezati sad koma 25-icu, pa ćemo probati nekako. Htio bi ovak da je polegnuta, ali sad ćemo vidjeti. Nekako su lijepo dali žuto crijevo, kao da su znali da je za žuti auto. Nisam ja naručio, nek sam je tako dobio. Opa, čak će se to dati. Evo ovako nekako. Tako ćemo ga tu negdje. Tako i sad ćemo odavde provući ispod auta skroz naprijed. Imamo ovdje neke žnješelne. Stavit ćemo njih čisto da mi se ne čupa ovo. Može jedino ovdje spasti. Nadam se da neće. Za sad ću je povezati samo za kardan da je mogu odrezati. Premalo će mi biti. Dobro, onda ću još jedno crijevo naručiti. Ovdje ćemo je probati progurat iznad nosača motora i direkt u kućište termostata. I tu ćemo odrezati lijepo. Evo ovako tu. Osti sine, ostalo mi još metar. Ne znam zašto sam ja mislio da će mi 6 metara biti dovoljno, ali dobro. Idemo vidjeti samo iza, da nismo napravili haos. Dobro, iza je ok. Ovdje ide aluminijsko kućište termostata i ovdje će ići povrat. Znači iz one pipice, iz te spoja ide do turba, iz turba ide ovdje povrat. Mislim da je tako najbolje, da je tu razlika tlakova najveća jer ovdje mehanička pumpa vuče u motor, a tamo tjera ona električna, tako da bi tu razlika tlakova trebala biti najveća. Inače mislim da stavljaju ovdje dovod u turbo i povrat ide negdje pred onu električnu pumpu. Temperatura vode iz izlaza ovdje iz motora je 100 stupnjeva što je i dalje manje jer turbo ima nekih 600, 700, 800 stupnjeva, tako da je ova voda zapravo dovoljno hladna da ohladi turbo, ali evo ja ću ići na ovu opciju, nadam se da neće biti nikakvih problema. Ako neko slučajno zna da bi mogli imati problema zbog ovog, neka slobodno komentira. Eto ga, trebamo još iz onog T-a dovući ovdje do turba, zato imamo ovo crijevo, nije sa žutom crtom, ali oprostit ćemo. Evo ovako nekako dovod i onda iz turba odvod ovdje. Imam dva ispušna kućišta, ovo je AR63, ovo je 81 ako se ne varam. Možete vidjeti koliko je ovo veće od ovog ovdje.
iskoristit ćemo ovo, a za neke manje staze gdje spul treba biti raniji, mogu staviti ovo manje kućište. A sad to trebamo prebaciti na ovo kućište. Sad moramo klokati kompresor. Evo ovako nekako. Tranzicija prođe, ide interkuler. Čak bi mogli do vode i ovdje spojiti. Mada. Samo ne znam kako da ga stegnem sad. Ovaj vijak mi smeta, a njega ne mogu skinuti od njega. Ako ga skinem prije, neću ga moći staviti. Jesu ga zakomplikovali, a ništa, stegnut ću ga malo papagajkama i dobro. Tako. Tako. Ja sam glup. Ovo je odvod ulja. Dakle moramo ponovo klokat turbo. Nećemo to snimat. Montirana je voda. Ovaj povrat, to ćemo kad budemo mijenjali kućište. Moram da mi se na kućište termostata zavari ista ovakva pipica. Pa ćemo vratiti vodu ovdje. I više manje smo gotovi. Dakle moram naručiti još povrat iz motora do hladnjaka iza. Isto ovako crijevo. Tako da sad možemo baciti na gorivo. Tog bi trebali imati dosta valjda. Idemo sad vidjeti poziciju ovog prelevnog tanka. Ovdje će nam biti odlaz na pumpu, ovaj će nam biti povrat nazad u rezervar i ovdje ćemo uzeti povrat nazad iz rela, odnosno iz regulatora pritiska ovdje, i ovaj zadnji će nam biti dovod iz rezervara u ovaj prelevni tank. Ovaj ovdje nećemo koristiti za sad. Uzeo sam duplo, ako slučajno ikad budem morao stavljati duplu pumpu, ako budemo išli na veće snage, čisto da imamo spremno, ali za sad ga nećemo koristiti. Sad ovdje bi ga nekako stavio, evo ovako, i onda bi cijema prošao ovdje ispod hladnjaka i dolje ispod ovog lima što smo zavarili bi montirao pumpu i filter goriva. Sad dovod iz rezervoara, ne bi ga vukao preko kabine, ali nisam siguran da ću ga moći ispod ovdje nekako provući, to ćemo vidjeti još. Za sad ćemo napraviti spoj odavde do pumpi i do motora naprijed. Dakle, rekli smo ovu donju jednu čepimo. Ovdje imamo redukciju sa AN8 na AN6. Još jedna redukcija. Pa još jedna redukcija. Pa AN6 fitting.
da sad sam skonto da nisam uzeo crijevo AN10 odavde do pumpe. To ću morat nabaviti, tako da to nećemo sad spojiti. Ovdje AN10 fitting. Dovod na pumpu je također AN10. Sad kako se rade ti spojevi. Rašarafite jedan konektor, ovu stranu nabijemo gore. I sad vratimo, imate ovdje konus koji će zapravo ući u cijevi raširice na ovaj ovdje fitting. I to će držati cijev da se ne rastvori, odnosno da spoj ne pušta. I napravili ste spoj. I mislim da ćemo stati tu za danas. 10 sati. Tako da nastavljamo sutra. Vama je to 1 sekunda, a meni 8 sati. Vidimo se. I evo nas drugi dan. Idemo montirati prelevni tank. Malo sam konto i mislim da ću ipak napraviti ovako. Dakle, ovdje ću staviti povrat iz motora, odnosno iz regulatora pritiska. Ovdje ću staviti povrat u original rezervar. Ovdje ću staviti dovod iz original rezervara u prelevni tank. I ovdje ide odvod, ostaje sve kako je. Tako nekako ćemo ga probati montirati. Tako, nema kud. Idemo sad lagano spajati crijeva. Jučer smo stavili ovaj jedan fitting. Idemo to iskoristiti za povrat iz regulatora pritiska. Možda bi ga čak ovdje mogao provući. Tako. Tako, tu ćemo ga negdje provući i ovdje. I sad ovdje planiram staviti regulator pritiska negdje ovdje. Tako da idemo prvo njega montirati da znamo točno odrezati dužinu crijeva. Evo ga ovdje, to je regulator pritiska. Ovo dolje mu je povrat, ima 4 dovoda, odnosno ove komore su sve zajedno spojene. Tako da jedan dovod i sve to će vam biti pod pritiskom kojeg podesite ovdje gore na ovaj vijak. Dakle, s njime štelate koliko će on zapravo propuštati ovdje pritiska, a koliko će vam biti na ova 4 izlaza, odnosno ulaz i izlaz, kako god ih zvali. Ništa, idemo ga montirati. Stavljamo ove fittinge. Još mi jedan fali ovdje, njega ću morat naručiti, on će mi služiti za dovod do magistrale goriva. Ali on treba imati na sebi još dodatan ulaz za senzor pritiska, tako da ga trenutno nemam. I ovdje ćemo još montirati manualni senzor pritiska, odnosno sat. Evo ovdje, odnosno mogu bi ga čak ovdje montirati, da se vidi naprijed. Kada montiramo tamo, onda ćemo ovdje napraviti dovod od ove električne pumpe. Eto tako. Nadam se da mi ovdje neće smetati za crijevo, ali ako bude onda ćemo prepravljati. Sad ovo crijevo možemo odrezati ovako tu da dohvati ovaj ispod fitting, dakle ovdje negdje.
Eto ga. Možemo sad napraviti ovo do rela, samo kažemo ovdje ću morat zamijeniti ovaj fitting da možemo montirati senzor pritiska goriva, električni jel, koji će davati signal ECU, tako da ovo ćemo za sad privremeno samo ostaviti, onda ćemo samo zamijeniti taj fitting. Jedna strana gotova. E sad moram vidjeti da će mi ovo biti dosta crijeva da povučemo glavni dovod goriva do regulatora, a mislim da nije. Treba nam dakle iza do pumpe, a sad ćemo vidjeti. Taman. Dakle ovdje ispod na ovaj lim ćemo staviti pumpu i taman imam toliko crijeva. Tipe tupe. Ovdje ćemo ga morat fitting po 90, ovako nekako, kojeg nemam, tako da ću ga za sad samo vezati ovako vezicom, čisto da mi se ne povuče crijevo dolje kad budem. Tako, sad ćemo tu negdje pumpu probat montirat. Kontam da će ovako negdje montirat. Zasad ću ovdje samo izbušit i vezicom je vezat, a onda ću dat buraz da mi isprinta ovako nosač koji će obuhvatiti. Isto ćemo je napraviti za filter goriva. Tako. Mislim, klima se naravno, ali kažem, nosač ću napraviti kako spada i onda ću je učvrstit. Nemam ni ovaj fitting ovdje, također ga moram naručiti. Tako da ćemo pumpu goriva isto ostaviti za kasnije, za završiti. Obzirom da nema više ni ovog AN6 crijeva, ne možemo ni dovući iz rezervoara do ovog prelivnog tanka, ne možemo ni vratiti povrat iz prelivnog tanka u ovaj original rezervoar, ne možemo ni spojiti pumpu, tako da za sad stavimo sa gorivom, idemo se prvo prebaciti naprijed na intercooler i hladnjake ulja. Ovdje prvo trebam donijeti vezni lim, da znamo otprilike gdje će stajati branik, gdje će stajati farovi i onda negdje između ugradimo intercooler i 2 hladnjaka ulja. Tako. Sad moramo rastaviti ovaj tu dio jer mi to ništa ne treba, ostavit ću ovaj tu i mislim da ću ostaviti ovaj ovdje, vidjet ću još. Sad ćemo probati negdje sparkirati intercooler. Tako nekako. Probamo staviti to u cijev. Dobro, ovdje ćemo morat naručiti ne ravno koljeno, nego pod 30 stupnja, rekao bi, zajedno sa redukcijom. Mislim, mogao bi ga tu španat, ali ne želim riskirati da mi se čupne van crijevo. I s ove strane bi isto trebao koljeno, koje nemam trenutno, odnosno ovako, po 45, odavde cak cak. Da. Znači moramo to naručiti, moram redukciju sa
sa 90 mm na 73, znači imati sva crijeva, tako da ne znam da li da uopće spajam sad ove male hladnjake. Mi fali dosta toga, ili ćemo stati sa snimanjem, pa dok nam stignu dijelovi nastavljamo sa radom. Da, ovaj puta ću popit pivo. Hvala svima koji su ostali do kraja videa. Ko nije, nek se subscribe-a, uskoro ide paljenje ove mašine. Ako želiš pogledati kako će upaliti ili neće, obavezno se subscribe-aj, a mi se vidimo u narednom videu.